Samobor svoj dan grada svečano obilježava trećeg vikenda u mjesecu listopadu, na dan kada povjesničari procjenjuju da je kralj Bela IV. 1242. godine Samoboru darovao povelju slobodnog kraljevskog trgovišta. Kako je za grad Samobor turizam iznimno važan, tako je i ove godine povodom Dana grada osmišljen bogat program za sve posjetitelje. Poznati smo kao turistički biser Zagrebačke županije i dolaze nam svake godine sve veći broj turista, tako da smo i počeli malo podizati tu turističku ponudu na jednu višu razinu. Naše ustanove u kulturi, čak i sportske manifestacije obogatili smo dodatnim sadržajima, isto tako i turistička zajednica koja stalno stvara neke nove programe kako bismo privukli još veći broj ljudi, ali i zadržali naravno ove stalne goste, da tako kažem. Povodom Dana grada Samobora gospođa Ines Hudovec, turistički vodič grada Samobora, a za ovu priliku Julija Kantili, upoznala je sve posjetitelje sa poviješću grada Samobora. Dobrodošli u moj rodni grad, dobrodošli u Samobor. Danas ću vam sa Stankom Vrazom pokazati grad u koji smo oboje zaljubljeni. Pretpostavljam da većina Hrvata zna da je Stanko Vraz bio zaljubljen u Samobor, ali navodno i u mene. Dokaze za našu ljubav možete pronaći u džulabijama. Džulabije su zbirka pjesama, jedan predivan kanconjer, koji je Stanko Vraz pisao svojoj prvoj ljubavi, Milici. Nakon toga je Stanko posvetio te stihove meni i napisao džulabije od 4 dijela. S obzirom da je grad Samobor turistička destinacija poznata u cijeloj Hrvatskoj, želja je povodom Dana grada Samobora omogućiti svim posjetiteljima da na jedan dan na drugačiji i poseban način dožive turističko vodstvo. O čemu se točnije radi, govori sav naziv kostimirane šetnje koje smo nazvali Upoznaj ukusi Samobor, gdje smo željeli osim turističko poznatih znamenitosti i atrakcija, posjetiteljima isto tako dočarati okusom sve ono što Samobor pruža, tako da smo u današnjoj šetnji pripremili obilazak Medičarne Oslaković, gdje se upoznalo izrada licitara. Posjetili smo podrum obitelji Filipec, gdje su posjetitelji mogli kušati bermet i samoborske češnjovke. Isto tako novost na tržištu i Samobor se ističe po proizvodnji ručno, to jest prirodnog rađenja sladoleda, koje su poznati, usudila bi se već reći, širom i izvan Samobora. Namirnici dolaze baš isključivo u Samobor probati specifične okuse koje nisu u mogućnosti probati se u drugim dijelovima Hrvatske. Tijekom godine u gradu Samoboru zaista mnoštvo događanja, što manjih svakodnevnih do većih poput tradicionalnog fašnika, bitke kod Samobora. Budući da je listopad mjesec u kojem se održava spomenuti Dan grada, kroz cijeli mjesec niz je zanimljivosti, no i kraj godine donosi nove manifestacije. U prosincu naravno obilježavamo advent, isto tako sa različitim događanjima, prvenstveno se baziramo na djecu koja se ipak najviše vesele tom razdoblju i za njih to treba učiniti što šarenijim, što veselijim i što ljepšim. Ove godine imat ćemo malo i drugačiju ponudu za advent, pa evo pozivam sve da dođu i malo vide kako će to biti drugačije u Samoboru. U obilježavanju Dana grada Samobora i povijesnoj šetnji uživalo je mnoštvo posjetitelja koje nije mogla omesti ni lagana kišica, a možda je upravo lagana kišica kriva za romantično ozračje u gradu Samoboru.